ja ne bih ovaj pravio tu poveznicu s Ratom. Simbol tranzicije moje životne selitbe iz malog grada u veliki i svaki put kada sam kao mali zamišljao dolazak u Sarajevo kao prvu stepenicu u životu, zamišljao sam baš vječnicu koja je toliko prelijepa i grandiozna. Ja nemam neke loše uspomene, loša sjećanja što se tiče sarajevske vječnice, jer sam relativno mlada osoba. Ali ono što je jako bitno jeste da pravim veliku distinkciju između perioda dok nije bilo u funkciji sarajevska vječnica i nakon 2014. godine kada je rekonstruisana i kada je ponovno dobila svoju funkciju i zaživjela u punom sjaju. Kada sam prvi put video tablu, nije mi bilo baš sve jedno, ali nakon što sam završio učešće u ovom projektu, nekako suočio sam se sa svim tim stvarima i sada mi je mnogo lakše da na to gledam iz neke drugačije perspektive, iz perspektive pomirenja. A vi zaista i kad uđete u sarajevsku vječnicu, ona sama po sebi nosi unutar svojih zidina, unutar svega onoga što je kao osoba proživjela, moram reći kao osoba, jer u Sarajevu sve živi, sve ima dušu. Nakon onoga što je preživjela, ona ima priču koja ipak odiše pozitivom, koja ipak odiše nadom za mlade ljude.